trebam koristiti pomoćnike. Zapravo je trik vrlo jednostavno, čak ću vam pokazati kako se radi dio. Uzmite kartu, koja je u slučaju as kartu, i date nekome da primi. Kažete mu da je sljedeća karta koju imate, as herc. Kažete da ćete zamijeniti svog as herca za ovog as herca. Napravite to ovako brzo. Budući da niste vidjeli što sam sam napravio, krenite kartu. Sad ljudi vide da je to još uvijek ta karta. Sad ću vam pokazati kako se to sporo radi. Znači sporo, gore, ja uzimam ovu kartu. Sad, kad bi pitao nekoga da li misliš da koju kartu držiš u ruci, ta osoba bi rekla da drži as herc, koji sam ja zamijenio. Naravno, onda ja napravim sljedeće, da opet brzo zamijenim dva puta i stavim gore, tj. Ispod toga karta. I sad pitam osobu da li je herc tu ili tu. Osoba odgovori. Herc je dolje. Herc je dolje, i ja kažem da okrene karta. I tu su oni zbunjeni.